Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Rabbi li sadri wa li amri, wa ahlul uqdata millisani yafqahun qawli. Doista svaka zahvala pripada uzvišnjom Allahu tabaraka wa ta'ala, salavat miri selam na Allahu poslanika, Allahu miljenika Muhammada alaihi salatu wa salam, njegovu častnu porodcu, ashabe i sve ljude koji slijede put istinu sudnjega dana. uvaženi braću i poštovane sestre, uvaženi gledatelji, mi smo bili najavili da ćemo prestati eh, jedan kraći vremenski period sa ovim našim emisijama, ali eto, pošto doista dolazi mnogo vaših pitanja, na naš e-mail, mi ne možemo, ne možemo odoljeti, a da ne nastavimo sa ovom im, emisijom, pa možda ćemo nakon ove emisije napraviti neku pauzu 15-20 dana, a možda i nećemo. U svakom slučaju, večeras, ako Bog da, odgovaramo neki 30-40 vaših pitanja i dilema vezani za islam. Prvo pitanje, eselamu alaikum, zanima me da li gubimo abdest ako pogledamo supružnika potpuno bez odjeći. Da li znači gledanje osobi koja nema na sebi odjeći uzrokuje gubljenje abdesta? Pogled u osobu koja, znači pogled u neku osobu može biti dvije vrste. Možemo gledati osobu koja nam je dopuštena, da je vidimo bez odjeći i osoba koju nam nije dozvoljeno da gledamo. I jedno i drugo ne kvari abdest. Znam da je možda nekim ljudima to čudno, možda prvi put to čuju, ali je tačno. Znači ako čovjek pogleda svoju suprugu, ona nema odjeći, to ne kvari abdest i obrnuto. Da žena pogleda svoga čovjeka, on nema na sebi odjeći, to nema apsolutno nikakve veze s abdestom. Čak šta viši, to nije opravdanje, ne daj Bože da čovjek pogleda u ono što mu je zabranjeno, ali i da čovjek krene iskući prema džami i da obavi namaz i vidi neku ženu koja nije ispravno odjevena, to njemu ne kvari abdest, to njemu ne kvari abdest. Ovo nikako ne znači odobravanje tog grijeha, ali dosta puta ljudi postavljaju pitanja kvari li to abdest, kvari li to abdest, kvari li to abdest, abdest jer su to kao grijesi. Veoma često ljudi postavljaju pitanje da li konzumiranje duhana kvari abdest. Abdest je ibadet, konzumiranje duhana je haram, ali to nema uzročno posljedičnu vezu jedno s drugim pogled u ono što je zabranjeno. To je zabranjeno i mi ćemo zbog toga biti griješni, ali to ne uzrokuje neispravnost abdesta. Tako da rezimiramo i kažemo kada supružnici pogledaju jedno u drugo, a nemaju odjeće na sebi, to ne uzrokuje kvarjenje abdesta. Pa čak kada bi čovjek pogledao nešto što je zabranjeno, on time nije izgubio abdest, ali je griješan što je gledao u ono što je zabranjeno. Drugo pitanje, ako žena ne stigne da klanja pet namaza, da li je njoj grijeh ako nosi hijab? I koje propise zapravo žena treba izvršavati ako nosi hijab? Evo, slično pitanje. Žena nosi hijab i nekada ne klanja namaz. Ona je ispunila Allahovu naredbu i obavezu što nosi hijab. Ali ona nije nepogrešiva. Može se i njoj desiti da nekoga ogibeti, da slaži, da možda ukrade, da ostavi namaz. Ali je ona uradila nešto što je gospodar naredio, a u drugom nekom ibadetu je zakazala. Pa je propis identičan. Znači kao što je griješna žena koja nosi hijab ako propusti namaz, isto tako i griješna žena koja ne nosi hijab a propusti namaz. Pa je znači propuštanje namaza jedan od najvećih grijeha. Ali ta žena koja nosi hijab, ona je ispunila jednu drugu stvar koju je naredio njen gospodar, a to je nošenje hijaba. Pa su to dvije stvari koje nisu vezano uzročno posljedičnom vezom. Nećemo kazati toj ženi, e vidi, ti ponekad propustiš namaz, ti ne treba da nosiš mahramu. To je jedan drugi ibadet, jedan drugi imperativ. Svakako, žene pod mahramom trebaju dodatno da se potrude da svojim postupcima, ponašanjem, što više svoj život u okvire, u granice islama, jer ljudi u njih gledaju kao osobe koje su im uzori, ali to nikako znači ne treba dovoditi u pitanje njenu mahramu. Žena nosi mahramu, time je ispunila vađib obavezu, treba da klanja redovno namaz, ali da se desi da nekada nije klanjala, ona je griješna kao što je griješna i svaka druga osoba, bez obzira nosila mahramu ili ne. Treće pitanje, Čula sam da žena dok klanja ispod haljini suknje treba da nosi nešto kao neke helanke ili nešto drugo kako ju se noge prilikom klanjanja ne bi dodirivale. Ima li to istini? Nema istine. Znači, žena ako buče suknju, da li mora imati nešto ispod suknje pa da bi mogla klanjati namaz, da bi njen namaz bio validan, bitno je da odjeću koju obuče žena u kojoj će klanjati, da odjeća nije prozirna. Tako da žena može klanjati u ogrtaču koji nije proziran, ispod kojeg nema ništa od odjeći. Žena može klanjati u suknji i ispod te suknje da nema nikakve helanke i tako dalje. Tako da ne znam otkud ljudima to uvjerenje, otkud je došlo ovakvo pitanje, ali je bitno da žena kada klanja namaz pokrije svoje tijelo, znači samo da je otkriveno lice i šake, to treba da bude pokriveno odjećom koja nije prozirna. Da li će nešto imati ispod, znači od odjeći što će sprečavati da noga dodirni nogu, to doista nikada u životu nisam čuo. Zamislite u vrijeme ashaba i ashabiki da im je bila obaveza da žene moraju obući neku odjeću. U današnje vrijeme su to evo, neke helanke ili nešto slično to mi, da kako im se noga ne bi uz nogu dodirivale u namazu. Znači jednostavno nešto što čovjek može razumnom, razumom veoma lako shvatiti da to nije obaveza. Obaveza je da žena pokrije svoje tijelo odjećom koja nije prozirna. <clears throat> Jedno pitanje vezuje se malo za proteklije propise kada nastupi dan iz da, da ljudi koji hoće klati kurban ne treba da skraćuju nokte i ne treba da skraćuju bradu ili kosu. Pa nam kaže se u ovom pitanju, od vas sam čula da muškarci prije kurban bajrama ne treba da se šišaju i bradu skraćivaju. A nisam znala zbog čega. Na nekoj stranici sam pročitala da je to zbog sa osjećanosti s hađijama koji to u tim danima ne radi. A također sam pročitala da nisu zabranjeni seksualni odnosi u tim danima nama, dok hađijama jesu i zašto tu nema su osjećajnosti. Pitanje znači malo zašto ljudi u prvih deset dana Zulhidžeta ne krate nokte i zašto ne krate znači, kosu sa svoga tijela. S druge strane, zašto oni u tim danima mogu imati intimni kontakt sa suprugom, a ljudi koji su na hađu ne mogu? <coughs> Ovdje bi se mnogo toga moglo kazati. E, ima mnogo neispravnih i netačnih informacija. Generalno, treba da zapamtimo <coughs> da je, pro da je znači, propis tačan. Osoba koja želi da kolje kurban, kada nastupi dan iz ulhidžeta, ako zna da će klati desetog dana iz ulhidžeta kurban, <tose> <tose> od početka mjeseca Zulhidžeta ne treba kratiti znači e, nokte niti neke dijelove kosi sa svoga tijela. Smije imati intimni kontakt sa suprugom osoba koja želi klati kurban. E, to je došlo u jasnim hadisima Božjeg poslanika. Neki učenjaci su pokušali da odgonetnu šta je razlog toga, ali to je samo pokušaj. Naše je da provjerimo propis kroz hadise Božih poslanika. Poslanik je rekao ko želi i da kolje kurba neka ne skraćuje nokte, ne skraćuje kožu sa svog, neka ne skraćuje kosu sa svoga tijela. Mi privatamo taj propis. Nigdje poslanik nije rekao zašto. To su pokušaj islamskih učenjaka. Neki učenjaci su kazali kako bi ako Bog da njegovo tijelo na dan Bajrama bilo potpuno oslobođeno od vatri a jesu neki kazali da mi time oponašamo ljude koji su otišli na hač ali nije to ne možemo mi to odgovorno tvrditi s druge strane kada je u pitanju intimni kontakt znači nikada niko od učenjaka nije zabranio osobi koja želi da Uh, kol je kurban od početka mjeseca Zulhidžeta pa do kurbana nikada niko nije zabranio da se ima intimni kontakt pa i same hađije ne možemo kazati da u tom momentu oni uh, da je svima njima zabranio da ima intimni kontakt sodno znači kada ko obavlja umru i hađ i tako dalje. Uglavnom da se mnogo ne opterećujemo oko ovakvih pitanja nama je najbitnije da zapamtimo osoba koja želi klati kurban od početka mjeseca Zulhidžeta, deset dana, ne treba da skraćuje nokte i da skraćuje svoju kosu sa bilo kojeg dijela tijela. <gled> Smije imati intimni kontakt, znači od početka mjeseca pa sve do kurbana i tu ćemo se mi zaustaviti. <gled> Peto pitanje, je li ispravan namaz ako klanjam samo farz i poslije selama ne činim zikr? Apsolutno da. Allahu poslanik ali se letu veselam početak namaza je tekbir. Allahu ekber, a kraj namaza je selam. eselamu alaikum, eselamu alaikum. Znači, osoba koja žuri, nema vremena ili iz bilo kojeg drugog razloga ne uči zikr poslije namaza, njegov namaz je validan. Znači, početak namaza je Allahu ekber, kraj namaza je eselamu aleikum, eselamu aleikum. Sve nakon selama je dobrovoljno. Sve nakon selama je sunnet pohvalno, dodatni ibadet koji nema nikakve veze sa namazom. Znači, Jasno nam je došlo u Hadisima početak namaza je tekbir. Allahu ekber, kraj namaza je predavanje selama. Mi kada predamo selam, mi imamo potpuno pravo da odmah napustimo namaz. Da li klanjali kod kući, da li klanjali u džematu, da li bili u džami, da li bio obični namaz, da li bila džuma, da li bio farz. Mi predajemo selam i možemo odmah krenuti svojim obavezama i svojim poslom. <clears throat> Živim u Francusku, imam 10 minuta pauzi na poslu, radi radim noću, noćnu smjenu, u 12 sati i 10, znači imam pauzu, mogu da klanjam samo farze i jedan rekijat vitara. Svakako osobe koji radi na poslu trebaju da svoj posao uskladi sa namazima, i ovo je, alhamdulillah, dobro da čovjek u 10 minuta pauze, ako je već imao abdest, u 10 minuta pauze klanja četiri rekata jacije namaza i nakon toga klanja još jedan rekeat vitara i on je ispunio ono što mu je njegov gospodar naredio. E sada ostaje samo jedan moment gdje treba paziti po jaku mišljenju islamskoj učenjaka jacija namaz njeno vrijeme, odabrano vrijeme, prestaje sa polovinom noći sa polovinom noći. Normalno islamu nije polovina noći svaki put u 12 na veći. Jednostavno shodno znači ljeti i zimi polovina noći se pomjera. Polovinu noći ćemo odrediti od zalaska sunca do početka sabaha. Početka sabaha to ćemo popoloviti i tu nam je polovina noći. Tako da insam bez velikih nekih razloga ne bi trebao da odgađa jaciju namaz od nakon da je klanja nakon polovini noći. Tako da, znači, klanjati na poslu u pauzi koja je od 10 minuta, klanjati 4 rakijata, farza i jedan rekija Vitara, to je, elhamdulillah, više nego dobro, više nego dovoljno, samo treba paziti da se jacija klanja u jacijskom vremenu, a rekli smo jacijsko vrijeme, odabrano jacijsko vrijeme, traje do polovine noći. Esselamu alaikum, razumijem da je grijeh onima koji uzimaju kamatu, a zašto je grijeh onima koji plaćaju, onima koji uzimaju Allah vas nagradio. Pitanje se postavlja, dobro, čovjek ima pare i daje ljudima kamatni kredit. On kao nama je jasno zašto je on griješan. Ali zašto je griješan onaj koji je daje? Allah poslanik u vrdostom Adisu je kazao, onaj ko daje kamat, onaj ko uzima, onaj ko svjedoči, onaj ko zapisuje, svi su u grijehu isti. Zašto je grijeh onome koji je uzeo kamatni kredit? Zato što je on saučesnik u grijehu. Čovjek kaže, ja ne dam osim kamatni kredit. Ti kažeš, ja neću onda uzeti. Kada bi se svi tako na planeti ponašali, ljudi bi prestali Prestali da daju kamatne kredite. Ali sve dok ima nas koji uzimamo kamatne kredite, oni će i davati. Pa je Allah u posljedniku Adisu kazao, znači i čovjek koji daje kamatu i koji uzima kamatu, i onaj ko svjedoči, i onaj ko zapisuje, svi su, kaže u grijehu, isti. Hadis je vjerodostojan. Tako da razlog zašto su i jedni i drugi u grijehu, zato što učestvuju, potpomažu se u grijehu. Čovjek kaže, ja dajem kredite samo kamatni. Ja kažem, neću uzeti. Ali ako ja uzmem, ja sam prihvatio da budem dio tog grijeha. Pa su znači, prema islamu, e, i onaj ko daje kamat i onaj ko uzima, obojica su, obojica su griješni. Bila bi vam izuzetno zahvalna ako biste mi dali svoje mišljenje po sljedećem pitanju. Da li je djevojci musliman ti dozvoljeno da se uda za mladića koji je njemac? Katolički vjerovispojete, ako bi prije vjenčanja izgovorio šehadet i prešao na islam, radi njene ljubavi. Ovo je problem. Kaže djevojka, je li meni da se udam za čovjeka koji je njemac? Katolik, on će primiti islam radi čega? Radi ljubavi prema toj ženi tog čovjeka treba podučiti propisima Islama i kazati mu da se Islam ne prihvata radi ljubavi prema ženi. Islam se prihvata iz uvjerenja, iz ubjeđenja da je Allah gospodar zemlje i nebesa, da je Muhammed Ali, salatu posljednji poslanik, da je Kur'an Allahova posljednja objava po kojoj treba da žive ljudi, da prihvati Islam iz uvjerenja, a ne iz ljubavi prema ženi, kako ne daj Bože se ne bi desilo da od tog islama nema ništa. Jer u islamu se kaže, u vjerodostruvnom hadisu, innemel a'malu bin nijat, doista se djela vrednuju po namjeri. Pa želimo tog čovjeka, ako već prihvata islam, da ga prihvati iz ličnog uvjerenja da je islam istina, da je Allah Želešanuhu istina, da je Muhammed Ali Isselatu istina, da je Kur'an istina, da u to vjeruje, a nakon toga on postaje musliman i nakon toga može oženiti tu djevojku kao musliman. Ali da prima islam samo iz ljubavi prema toj ženi, Allah najbolje zna, to nije ispravno. <kuh> Jedno malo duže pitanje kaže, neki učenjaci tvrde da su cigare haram, dok drugi tvrde da, je, da su mekru. Moje mišljenje je da su cigare mekruh i onda nakon toga čovjek navodi poznate oni, hajde da kajemo nejasnoće, i u Coca-Coli ima štetnosti i u čemu još i u kafi ima štetnosti i tako dalje, a niko učenjaka ne kaže da je kafa haram, niti da je Coca-Cola haram, zašto kazivati da je duhan haram, a ove stvari nisu haram ako i one šteti. Prva stvar, nije tačna konstatacija da ima učenjaka koji kažu da je duhan mekruh. Nije mi poznato da postoji Alim na svjetskoj sceni koji nosi s pravom titulu riječi Alim da kaže danas da je Duhan Mekruh. Možete vi to naći ovako negdje na internetu, negdje lokalno, neko ne zna za njega, niko na planeti, ne smije izaći svoje neke barake i kaže to je Mekruh. Izaći javno i kazati ja Alim taj i taj tvrdim da je Duhan Mekruh, to danas ne postoji. Danas je konsenzus islamskoj činjaka da je duhan mega, da je haram iz razloga što šteti, što je to bacanje novca i što je to uznemiravanje drugih osoba. E sada, definitivno da postoji doza štetnosti u Coca-Coli, doza štetnosti u kafi, ali ta doza štetnosti nije ni približno, ni približno velika. Kada se čuli da kaže se čovjek je umro od konzumiranja, od konzumiranja coca -Coli. A koliko ljudi dnevno umire od konzumiranja duhana? Ili kada ste čuli da čovjek kaže umro čovjek od konzumiranja je dobio rak ovoga, rak pluća, rak grla i tako dalje. Da, postoji doza štetnosti, ali ta doza ne ide do te mjere da bi zbog nje učenjaci kazali da je to haram. Postoje mnoge stvari u našem okruženju koje mi konzumiramo u današnje vrijeme u kojima ima doza štetnosti, ali je, hajde da kažemo, doza štetnosti malehna. Nije na tom stepenu da bi se zbog nje kazalo da je određeno konzumiranje određenih artikala haram. Zato znači prva stvar, danas ne postoji alim na svjetskoj sceni koji kaže da je Duhan e, mekru. Duhan je haram zbog štetnosti, zbog uništavanja imetka i zbog uznemiravanja drugih osoba, za razliku od spomenuti stvari kao što je Coca-Cola ili kao što je e, kahva, koji možda u sebi imaju određenu dozu e, štetnosti, ali ta štetnost nije tolika da bi se za nju kazalo da je toliko velika da uništava ljudske živote. <clears throat> E, moj babo je umro prije mjesec dana i tako dalje, imao je novca na, znači, na žiro računu, ali uz taj novac imaju određene kamate, pa pitaju nasljednici kako da se oslobodi tih kamata. Te kamate će oni podijeliti znači, u neko opće dobro. Mogu se čak dati i siromasima. Znači te kamate će oni, te kamate će oni dati u neke opće dobro, u izgradnju nekih puteva ili nešto slično tome, pa čak dio učenjaka je dozvolio da se to da sirotinji, a imat ćemo jedno drugo pitanje, čak imam neve i rahmetullah navodi i da nema smetnje čak da se da i u izgradnju džamije, jer je to opće dobro za muslimane. Tako da, znači, neće uzmati sebi te kamate, oni će ih se osloboditi na način da će ih udijeliti u neki hajru. Buni me to, zabranjeno imati slike na zidu i tako dalje, na kojima su naskana živa bića, a dozvoljeno imati preparirane životinje. Prva stvar, da, tačno je mišljenje da je dozvoljeno imati preparirane životinje, životinje koje su za svoga života bile čiste, čija koža se može očistiti štavljenjem ali isto tako bio je učenjaka koji smatrao da se znači da nije dozvoljeno držati uštavljene da nije dozvoljeno držati priparirane životinje ali je tačno mišljenje inshallah da nema smetnje imati pripariranu životinju u kući ako je ta životinja za svoga života mogla da se zakolje i mogla da se jedi ako je njena koža čista To je jedna stvar. Druga stvar, velika i ogromna je razlika da čovjek svojom rukom nacrta nešto znači što ima dušu, živo biće, jer je to baš zabrajeno hadisom Božeg poslanika, a razlika je da čovjek uzme životinju koju je Allah stvorio i ona mrtva, on uzme, znači, očisti njenu kožu štavljenjem i nakon toga je samo, znači, preparira. To su dvije različite stvari totalno. Ovdje čovjek kada crta, on se tu u jednu ruku stavlja u ulogu stvoritelja on nešto stvara. Za razliku od životnje koja je znači preparirana, ona jednostavno svi mi znamo da je to Allah stvorio, da je ona ubijena i nakon toga želi čovjek da mu to ostane kao neka uspomena, pa je to preparirao, tako da nema to vezi sa slikanjem uh, nečega što ima uh, dušu i živo biće. Da li ispravno fatihu na čašu vode pa popiti istu? Nema inšalabizna nikakve smetnje da čovjek uzme čašu vode na nju prouči nešto od Kur'ana, u ovom slučaju Fatihu, Kulauzu fela, bi nas, kursi, ili bilo šta od Kur'ana, jer cijeli Kur'an je lijek, da prouči iznad čaše vode, a nakon toga da popije tu vodu. Nema inshallah ništa u tome sporno, velik broj učenjaka je dozvolio da se znači na vodu uči, nakon toga može tu vodu popiti sam čovjek, a može je dati nekom drugom koji je bolestan, koji ima određene tegobe, da ako Bog da to i njemu koristi. Tako da ne treba se ograničavati samo na određenu suru, ali ako bi se čovjek ograničio samo na neku suru, nema u tome inšala ništa sporno, da čovjek uzme iznad čaši da uči, kada završi učenje, da bez pljuvanja, već da pljucne zrak samo u tu čašu, I, znači, nakon toga da to popije, nema ako Bog da u tome nikakve smetnje. <clears throat> ako može, Mm, kaže da pojasnite čovjek je siromašan i kolje je kurban da li je dozvoljeno da zadrži cijeli kurban za sebe <kuh> generalno islamski učenjaci su kazali da nema smetnje da čovjek koji zakolje kurban zakolje, eh, ostavi cijeli kurban za sebe s tim što je dio učenjaka smatrao da je obaveza makar jedan dio kurbana podijeliti jer je došlo u određenim znači kuranskim ajetima nešto iz čega bi se moglo shvatiti e, e, naredba da se jedan dio kurban makar to bila kila makar to bilo pola kile ali da nešto čovjek od tega udjeli tako da je to bolje ispoštovati znači nema inshallah da čovjek za sebe ostavi cijeli kurban ali isto tako znači da jedan ili dva kurbana po pola kile kilu mesa održi i odnese da li nekom komši da li nekom prijatelju poznaniku i na taj način ako Bog da on je ispunio svoju oba vezu ali je bitno da makar jedan ili dva kurbana nekome odnese Znači i kada bi ostavio cijeli kurban za sebe inshallah, on nije griješan. Ali da bi znači postupio i prema mišljenju onih učenjaka koji su kazali da je dio kurbana obaveza podijeliti, onda onda je lijepo da čovjek makar dva kurbana, jedan ili dva kurbana po pola kila i po kilu odreži i odnese svojim nekim komšijama ili poznanicima i ako bog da ostatak misa može zadržati za sebe. <clears throat> Imamo jedno malo duže pitanje iz Prijepolja i Sanđaka, ali pitanje je znači, rezime je svega toga da sam ja nekada pisao na internetu kako ljudi snimao sam video klip na kojim sam podučavao ljude kako se klanja, pa na tom video klipu nisam dizao ruke kako se ljudi ne bi zbunili, pa nam je došla kao ideja zašto muslimani se ne ujedine, zašto ne budemo svi jednobrazni. Nema potrebe da očekujemo od svih muslimana svijeta da budu jednobrazni. Zašto kad odemo u Meku, mi na ili na umru, dole Efendija diže ruke u namazu tri puta, mi za njim ne dižemo ruke. Isto i obrnuto u Bosni, ako Efendija ne diži ruke, zašto svi ljudi, Arapi koji su došli iz Kuvajta i Saudijske Arabije, došli su u turizam, zašto od, njima reći, e nemojte vi sada dizati ruke, a oni su tako naučili od djetinstva. Nema potrebe da tražimo jedinstvo i jednobraznost u takvim stvarima u kojima u pogledu tih učenjaci imaju razilaženje. Već treba da žudimo i strimo ka toleranciji. Pored mene klanja čovjek spustio ruke, drugi diže ruke, treći ne diže nikako, to ne treba uopšte da nas iritira čovjek tako odgojen, tako naučio, prihvatio to mišljenje, živi po tom mišljenju, bitno je da je s nama u safu, da je musliman, da pada na seđdu, a to da li diže ruke u namazu ili ne diže, znači moramo ljude učiti na toleranciju. Vidjeli ste, odemo u, u, u Meku i Medinu, stotine hiljada klanjača, neko klanja ovako, neko onako, neko diže ruke, neko ne diže, neko kaže naglas amin, neko ne kaže, neko miče prstom u namazu, neko ne miče, neko klanja spuštenih ruku totalno i niko nikome ne smeta. Moramo tu toleranciju prebaciti i u ostale dijelove svijeta, da nam znači u džamijama ne smeta ako neko diži ili ne diži ruke i ne treba da ljudima zagovaramo, moramo biti svi jednobrazni. nema potrebe. Neko će poslije selama otići, žuri, neko sjedi, zikri, neko će klanjati na filu. Ne smijemo od ljudi tražiti tu jednobraznost. <clears throat> Nije sam pročitao da se šehid kojim se nije zaklala akika neće moći se zauzimati na sudnjem danu. jel to ispravno? Nikada u životu nisam čuo. Znači što je potvrđeno vjerodostojnim hadisima da lao poslani kazao šehidu će biti oprošteno sve osim duga. Ali da negdje postoji dokaz da ako šehidu nije zaklana akika da se on zbog toga neće moći zauzimati za 70 članova svoje poroci, nikada nisam čuo za takvu stvar. Tako da ne kažem nema, ali ja kažem da nikada u životu nisam čuo. Znači ono što jasni argumenti potvrđuju jeste da je Allah poslanik kazao šehidu će biti oprošteno sve osim duga, a to vezivati akiku za njegovo zauzimanje nikada nisam čuo da postoji takav dokaz. <clears throat> Čovjek je postavio pitanje, boravio je na hađu, pa kaže imao sam sa suprugom strastveni susret. Nije došlo do Intimno kontakt, ali je došlo do isticanja meziji. Prije nego se to desilo, obavio sam glavni hađijski tavaf i saj i bacio sam dva dana kamenčiće. Da li je to prijestup? Znači, ljudi kada odu na hađ, vi znate kada čovjek boravi na hađu, boravi jedan dan na refatu, nakon toga noći na muzdelif I sutra dan, to je dan bajrama kada čovjek znači, treba da obavi hađijski tavaf, hađijski saj, da obrije ili skrati kosu, da baci kamenčiće na veliko džemre, da baci kamenčiće na veliko džemre ide da zakolje kurban. Znači imamo kamenčiće, tavaf, saj, skrati kosu i znači klanje kurbana. Ako je čovjek uradio ove stvari, nakon toga to se zove uh, u terminologiji tahallul ekber. Ako je on uradio sve ove stvari kao što je spomenuo ovaj naš brat, nakon toga njemu je dozvoljeno da ima čak i intimni kontakt sa svojom suprugom. Znači ljudi koji su na hađu, ako su prvi dan, ako su prvi dan Bajrama uspili da bace kamenčiće, obavili saj, obavili tavaf, iskratili ili obrijali kosu, na njih se više ne odnose i zabrane, oni imaju još dan ili dva da bacaju kamenčiće, ali oni više nisu pod ihramskim zabranama, tako da mogu znači, da koriste miris, mogu da nose odjeću, više ne treba biti u hramima i mogu da imaju intimni kontakt sa svojim suprugama. Znači prvi dan bajrama ako insan, prolazeći sam uz Delife preko džemreta, ako baci kamenčiće na veliko džemre, sedam kamenčića, ako obavi tavaf, obavi saj, ako skrati i, ako skrati lobrije ko kosu, inšala biznila, on nakon toga izlazi iz ihramski zabrana i ako Bog da, ima pravo čak i da ima intimni kontakt sa svojom suprugom. Naime, s ocem sam u Turskoj tu planiram da budemo inšal 25 dana, obilazići neke gradove. Je li meni dopušteno da spojim i skratim namaze ili da klanjam svaki namaz u njegovom vremenu? E, ja sam generalno stava da čovjek ako putuje, ako putuje makar putovao mjesec ili dva, sve dok se ne vrati na svoju adresu, on je Musafir. Tako da u ovoj situaciji osoba koja je otišla i boravit će u Tursku 25 dana, hodajući i obilazići različite gradove, u svemu tome on je Musafir. Može kratiti namaze, ako ima potrebu, može i ispojiti. Ovo u situaciji ako on sam klanja. Ako bude u Turskoj, čuje Ezane, ide na namaze, klanja za Efendijom, on mora klanjati namaze potpune. Znači, insan koji je 25 dana otišao da bude u Turskoj u nekom turizmu, obilasku Turske, on je musafir. On je musafir, ima pravo da skrati namaze, podnije dva, ikindiju dva, jaciju dva. Ako ima potrebu, može i čak i spojiti podni sa ikindijom, akšam sa jacijom. Ali to sve ako klanja sam i zasebno. Ako klanja u džematu, on će klanjati za efendijom. Kako klanja efendija? Efendija klanja četiri rekiata. Ja sam stava znači da čovjekovo putovanje nije ograničeno, bez obzira da li je ostalo 20, 25 ili 30 dana. Sve dok se ne vrati na svoju adresu odakle je počeo da putuje, on se smatra musafirom. <kuh> E, jedno malo duže pitanje gdje nam jedan brat kaže njegov otac se razveo sa njegovom majkom njegov otac pa je oženio ženu koja ima dijete iz prvog braka e sada ta djevojčica se njemu sviđa i može li on razmišljati o braku sa tom djevojčicom to je čerka, njegovog supruge njegovog oca ali kćerka iz prvog braka znači pita nas čovjek njegov babo je razveo njegovu majku Ok. Oženio je ženu koja ima dijete iz prvog braka. Može li on stupiti u brak sa tom njenom e, čirkom iz prvog braka? Apsolutno da. Apsolutno da. Kada bi ta žena dobila čirku sa njegovim ocem, to je njegova sestra. To je njegova sestra i on ne može sa njom apsolutno da stupi u brak jer to je njegova sestra. Ali njena čerka iz prvog braka njemu ni po kakvoj osnovi u islamu nije zabranjena. Znači, ta žena bila udata za nekog čovjeka, dobila sa njim dijete. Njegov otac bio oženjen sa njegovom majkom i dobili dijete. Nakon toga njih dvoje stupili zajedno u brak. Njihova djeca mogu da stupaju u brak iz prvog braka. Ako dobiju međusobno djecu, znači ako bi dobio sa tom ženom dijete, ono je njemu, ono je njemu znači sestra ili brat. Tako da, znači ako čovjek oženi ženu, on ima dijete iz prvog braka, ona ima dijete iz prvog braka, ta njihova djeca iz prvog braka mogu međusobno stupati u brak. Da li je zabranjeno davati mački da jede kurbansko meso? Nije. Nije zabranjeno, pogotovo ako se radi o nekim da kažemo nekim ostacima kurbana koji čovjek možda ne bi ni koristio. Imamo neki lojeva i neki žlipa i neki stvari koje čovjek neće apsolutno ni pojesti. Takve stvari se apsolutno mogu dati životinjama ili macama ili psima a isto tako da se pravo kurbansko meso da mački ako Bog da nije to zabranjeno s tim što čovjek treba da pazi da ne daj Bože ne odi u rasipništvo pa da meso koje možda neko očekuje i gladanje mi ga dajemo mačkama ali generalno ako bi se dalo i kurbansko meso normalno, klasično kurbansko meso životinji nije se napravio nikakav grijeh pogotovo rekli smo ako se radi o nekim e, ostacima kurbanskog mesa koji čovjek ne bi nikako ni konzumirao da li su to neki lojevi, da li su to neke e, žlip ili već nešto slično, to mi nema smetnje da se to da psima i da se da mačkama ili nekim drugim životinjama. Zanima me kako, kada nastupa zadnja trećina noći i kako to izračunati. E, znači, mi znamo da e, u zadnjoj trećini noći, kao što je došlo u vjerovostljenu hadismu, uzvišnji Allah tebara kvitala spusta se na dunjaločko nebo i govori ima li neko da nešto traži pa da mu dam, ima li neko ko moli oprost grijeha pa da mu oprostim grijehe. Zbog toga je bitno znati odrediti zadnju trećinu noći. Kako ćemo odrediti zadnju trećinu noći? Period od zalaska sunca. Kada bi kazali, evo sunce zalazi u 8 sati na veći, kada bi rekli u 8 sati na veći, period od 8 do pojavi zori, do nastupanja sabaha. Taj period prebrojimo sate i podijelimo na tri. Onaj rezultat kojeg dobijemo to je trećina noći. Ako bi rekli da period od e, akšama pa do pojave saba je 9 sata. 9 sata na 3, dobili smo da je 3 sata, 3 sata je zadnja trećina noći, pa ako primjer radi šta ja znam, e, po, saba počinje u 4, znači od toga 3 sata odizvijemo, znači zadnja trećina noći bi nastupala u 1, ovo govorimo samo kao primjer, ako noć traje 9 sati, znači nama je bitno da period od akšama, do početka sabaha, izbrojimo sate i podijelimo sa tri. Rezultat kojeg dobijemo, to je trećina noći. E tu trećinu noći ćemo staviti prije sabaha i od tada znači, znamo kada je nastupila zadnja trećina noći, e, kako bi znali kada ćemo ustati na noćni namaz. Imam problem sa jednim mačkom koji konstantno pravi probleme oko moje kuće i napada moju mačku i tako dalje. Pitanje je kako se riješiti maci ili mačka koji napada našu privatnu mačku, a to je nečija mačka koja je puštena. Možemo li mi uzeti tu mačku i odnijeti je na drugi dio grada i tamo ju ostaviti hrani kako ona ne bi, ne daj Bože, uginula, ali da se riješimo njenog uzemiravanja nema ništa u tom sporno. Znači da čovjek uzme neku lutalicu, životinju koja nije ničije vlasništvo, koja uznemirava njega i njegovu porodicu, da je uzme i da je odvede negdje gdje ona može preživjeti, znači i na drugom dijelu grada ona ima hrane, ima pića, ima vodi, ali da je malo udaljen od nas kako nas ne bi uznemiravala, nema ništa širijatski sporno u tome da čovjek uzme neku uh, životinju koja nije ničije vlasništvo, da li se radilo o psu, da li se radilo o mački, da je uzme u neku kesu, u neki džak, odvuče, ako je to veliki neki grad, odvuče 15-20 km, tamo je negdje ostavi na mjestu kod nekih kontejnera gdje ima ne neke hrane, gdje je neka deponija, gdje ima hrane, gdje ima vode, gdje ima drugih životinja, on nije napravio nikakav šerijetski prekršaj. Da li je dozvoljeno nama sat i po poslije akšama? Postoje fetve od fetve El Emina, za fete u Bosni i Hercegovini koji se mogu naći na, na oficijalnom sajtu Riaseta u kojima spominje fetva ili emin da je dozvoljno klanjati jaciju, onako kao što kod nas narod naziva tu jaciju travničku jaciju. Ta jacija je, inšala, ispravna. Pogotovo u slučajevima ako se klanja u džematu kada znači saha tipu nakon akšama uči se ezan pa dok se uči 3-4 minute, pa se klanjaju sunneti isto desetak minuta, nakon toga se klanja jacija, to ispadne da se jacija klanja sahati 45 minuta nakon e, akšama, što je definitivno inšala biznila ispravno. Tako da osobe koje imaju potrebu, koje žuri ili ili iz nekih drugih razloga, ako klanjaju jaciju, e, znači jaciju u ljetnom periodu, sat i pol, sat i 45 minuta nakon akšama, inšala biznja njov namaz je validan i ispravan. Pitanje potiranje po čarapama, mi dosta puta kada govorimo o potiranju po čarapama i mjestama, uvijek kažemo čovjek je klanjao saba pa obukao mestve i može potirati nakon toga dan i noć. Čovjek kaže mogu li ja abdest uzeti na podne, pa obući čarape i nakon toga potirati 20, znači dan i noć. Apsolutno da. Nikada niko nije kazao da samo se mogu mjeste oblačiti nakon sabaha. Neko će mjeste obući nakon akšama, neko nakon jacije, neko će obući e, nakon sabaha, neko nakon podne, neko u 11 sati. Bitno je zapamtiti, mi smo abdestili, oprali smo noge, dok smo još pod abdestom oblačimo mjeste ili čarape. Mi od tada možemo potirati dan i noć prilikom uzimanja abdesta ne moramo više skidati čarape ili mjesece, kada dođemo do pranja nogu, mi samo vlažnim rukama potarimo po čarapama ili po Da li smo obukli mestre uh, u 11. I zajtra u 3. posle podne, na veći, kad god da ih obučemo, od tog momenta mi imamo dan i noć da potiremo, ali je bitno da te mestre obučemo nakon što smo uzeli abdest i još dok imamo abdest. <clears throat> Jedno praktično pitanje da se pojasni koliki bi trebao da izgleda kurban, pošto kaže imamo situacija sela gdje ljudi zakolju jednu ovcu, a u tom selu ima osamdesetak domaćinstava pa ljudi isitni te kurbane kako bi mogli svakom da podijeli. Ne postoji u islamu ograničenje koliki treba da bude komad mesa kojeg neko treba, nekom je treba da poklonimo. Ali isto tako smatram da treba lagano razbijati ta neka uvjerenja šta će ljudi kazati on meni posto, ja njemu nisam vratio. Mislim da nema ništa loše u tome da čovjek kaže ljudi bolje je da odrežim kilu mesa pa da odnesem nekom siromahu koji stvarno nije zaklao kurban, ima petero, sedmero, desetero djeci ili e, otac, majka, djed, nana, žive zajedno, da im odnesem jednu kilu, kilu i pol mesa, pa da to stavi brate, u rednu sa krompirima, pa da imaju jedan dobar obrok, nego da čeka on neki 15-20 kurbana koji su po 50-100 grama i to su neki mali, sitni komadići, nekad su to neke žlipice, nekad su to neki lojevi, nekad je to jedno rebarce, od koje nema bukvalno praktično nikakve koristi, ali dao on meni, moram i ja njemu. Pa mislim da se moramo malo izdizati iz takvih uvjerenja, koljem kurban radi Allaha. Ostavio sam dio kurbana sebi, a ostali dio ću podijeliti mohtađima, podijeliti onima koji imaju potrebu, a ne moram ja cijelom sjelu odnijeti kurban. Onaj insan koji će se naljutiti zato što ja njemu nisam odnio on meni donio, taj is insan nije shvatio ni islam, niti je shvatio vjeru, niti je shvatio svrhu klanja kurbana. Nema potrebe da svi moramo svima podijeliti. Ulema kaže kaži po nekom lijepom mišljenju da se kurban podijeli u tri trećine, jedna sebi, jedna prijateljima. To su neki najbliži ljudi tu, a jedna bijedi. Nije nigdje kazano moraš podijeliti cijelom nasilju. Pa trebamo lagano, da kažemo, tu praksu prevazilaziti. Brate, ako sam zaklao kurban, ostavit ću dio mesa sebi, ću par kurbana nekim ljudima koji su mi rođaci komšije i par kurbana ću dobri po kilu, kilu i po dvije mesa odnijeti bjedi. Da imaju jedan, ako ništa na dan, bajrama, jedan dobar obrok, da stavi taj moj kurban u pečnicu sa par krompira pa da, da, se jednom počasti i oni sa nekim kvalitetnim i dobrim mesom. Tako da e, nije u islamu ograničeno. Mi nećemo kazati da neko ko je donio e, 80 kurbana od jedne ovci koja je tiška 15 kila, da je on napravio neku grešku. Ali nije se postigao, nije se postigla svrha i cilj klanja kurbana. Došla sam na godišnji u Bosnu. Živim u D. Valjda je to Njemačka. E sad me interesuje propis u skračivanju ispanjena maza. Osobe koje žive u Europi dolaze u Bosnu, mogu biti u jednoj od dvije situacije. Da dolaze na svoju adresu, svoju kuću. Tada su oni musafiri samo iz zemlje iz koje putuju do dolaska do svoje kući. Iz Francuske do Zenici. Iz Njemačke do Sarajeva. Iz eh, Velike Britanije do Zavidovića i kada mi dođemo u svoje mjesto, ako je to naša kuća, mi više nismo u safiri. Imamo drugu kategoriju ljudi koji dolaze u Bosnu, nemaju oni svoju adresu. Došli su, boravići možda kod oca, boravići kod rodbine, bit će negdje u hotelima, takvi ljudi su mu Takvi ljudi su mu safiri, inšala, cijelo vrijeme boravka u Bosni. Cijelo vrijeme boravka u Bosni, znači ako dolazimo u Bosnu, imamo svoj sprat ili vikendicu ili kuću ili stan i došli smo, mi smo mu dok znači ne dođemo u to mjesto gdje je naša kuća. Kada dođemo u to mjesto, više nismo musafiri. Ako mi u Bosni nemamo svoju adresu, nemamo mjesto stanovanja, dolazimo, bit ćemo malo u hotelu, malo ćemo biti kod rodbine i malo ćemo obilaziti prijatelje poznanike, tada mi smo cijelo vrijeme musafiri i imamo priliku i mogućnost da koristimo olakšice koje su propisane musafirima. Pitanje, u vezi sam tri godine sa osobom koja je ateist. On ima toliko godina, a ja imam toliko godina. Ja redovno klanjam, postim, učim Kur'an, pridržajem se propisa koliko mogu. Da li bi brak s njim bio haram ili bi mene izveo iz vjeri? Ako se ja često držim vjeri. E, udaja za bilo koju vrstu nemuslimana je strogo zabranjena. Znači, mi smo više puta pojašnjavali, e, muslimani mogu, to je izuzetak, oženiti žene koje su ahlul kitabike, a to su kršćanke i židovkinje, ako su čestite i moralne, pod uvjetom su čestite i moralne, iako i to bolje izbjegavati, a žena muslimanka prema pravilima islama ne može nikada da se uda za nemuslimana. Znači ne može u smislu, ako to uradi, uradila je jedan veliki grih, svaki intimni kontakt sa tim svojim čovjekom za kojeg se udala nemuslimanom je blud, nemoralna radnja. Tako da, znači to što žena kaže ja se praktikujem vjeru, znači to je neispravno s aspekta islama i to je jedan od najvećih griha u islamu. To je jedan od najvećih griha u islamu. Ne postoji opcija u islamu kada bi kazali ženi je dozvoljena da se uda za nemuslimana musliman može oženiti, rekli smo, ehlul kitabiku, kršćanku ili židovkinju, ako su moralne, ali je i to ulema kazala da je bolje ne činiti, zbog praktičnih problema u životu koji će doći u toj bračnoj vezi, a žena, muslimanka, praktikuje vjeru, može samo da se uda za muslimana. Čula sam da ako kurbansko meso jede onaj ko pije alkohol, da ona osoba koja ga je, koja kolje nema nikakav hajr od toga. Čovjek zaklao kurban i neko tamo jede kurban njegov, ali ta osoba pije alkohol. Taj koji je zaklao kurban, od tog kurbana nema nikakve koristi. Gdje je tu razum, gdje je tu logika? Šta ja znam šta će neku rati s mojim mesom i ko će jesti moje meso? Moj, čovjeku čovjek je dozvoljeno da kurbansko meso da nevjerniku. Ima komšiju čovjeka, čovjek zaklao kurban, ima nemuslimana komšiju. Lijepo je povalno kaže komšija, ovo je danas za nas bajram, ovo je kod nas praznik, mi konjemo kurbane, evo kila mesa i ti danas za peci meso pojedi, evo da kao vid solidarnosti i e, održavanja tih komšijskih relacija i veza ne znam ja šta će kuracati sa mesom. Tako da nema nikakve logike kazati i tvrditi ako smo dali kurban nekomi ko pije alkohol, mi od tog kurbana nemamo nikakve vezi, nemamo nikakve koristi. Naše je da zakoljemo kurban, da ga podijelimo prijateljima, komšijama, sirotinji, bjedi, da li taj neko pije alkohol ili ne, to nas ne interesuje. Jedno duže pitanje, kada sam se udala, moj muž je nosio hamalju oko vrata i tako dalje, gore dole, jedno duže pitanje, mi dosta puta napišemo dugo pitanje da bi na kraju kazali, a šta da ja uradim sa tom hamalijom? Dovoljno je da napišemo pitanje, moj muž ima hamajliju, kako da se riješimo te hamajlije? A ljudi napišu u pitanju kako se on rodio, pa zašto je Hamajlija, pa što je Hamaj, pa ko sve u familiji ima Hamajlju i tako dalje. Sve su to bespotrebne stvari koje ja moram pročitati da bi dao odgovor na pitanje. Generalno je znači u islamu zabranjeno nositi Hamajlije. Prema islamu, islamskom vjerovanju, u islamu je zabranjeno nositi Hamajlije i kačiti bilo šta na sebe s ciljem da nas to čuva i zaštiti od nečega. Kako uništiti Hamajju Jednostavno razmotati je i zapaliti najjednostavniji način razmotati zapis, razmotati talisman ili bilo koju hamajliju ili amulet, bilo šta, zapaliti i mirna bosta. Jedno pitanje, kaže imam pitanje vezano za zekijat. U svakom slučaju, opet rezime pitanja, čovjek je davao Zekjat, ali ga obračunavao na način da čekao bi da i metak pregodini, pa bi davao zekat uh, zekjat na imetak kojeg je imao prošle godine, što je neispravno. Znači, musliman daje zekjat na imetak trenutni, po dva uvjeta, da je taj imetak dostigao nisab, i da je pregodinju. Kada imetak pregodinju mi dajemo na imetak kojeg trenutno imamo. Može se desiti da smo prošle godine imali 10.000, sada imamo 50, 150 pa je nelogično da dajemo zekijat na imetak kojeg smo imali prošle godine. Prošle godine, evo rečemo, o prvog mi smo dostigli nisab. I čekamo sljedeće godine prvi šesti, svakako, prvi šesti Nikada nam novac nije padao ispod ni saba, mi sada imamo 150.000. Mi nemamo nikakve veze sa onih 10 početnih hiljada, mi dajemo novac na zekijat na novac kojeg posjedujemo trenutno. Tako da znači dva su glavna uvjeta, pregodinjavanje, da je novac pregodinio i da je dostigao nisab i da nikada tokom godine nije padao ispod nisaba. Jedno malo i čudno pitanje, ali i interesantno, u vezi s djeci sa posebnim potrebama, tipa autizam, epilepsija, zašto su takva djeca stvorena na ovom svijetu? gdje ih niko ne gleda i svi bježe od njih i tako dalje. Jedno pitanje koje ukazuje da osoba nije spoznala osnovna, temeljna načela vjeri Islama. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala radi šta hoće i stvara šta hoće. Čini šta hoće, a sve što uradi gospodar ima svoju mudrost. Jer je uzvišeni Allah jedno njegovo imena El Hakim, Isto je pitanje, a zašto ratovi? A zašto bijeda, A zašto je neko sakat? Šta bi mi da svi budemo lijepi, da svi budemo za mis svijeta, da niko nema problema, da niko nije iskušan, da svi imamo poslove, da se nikome auta ne kvari, da nikog ne boli glava? Kao što je iskušenje to dijete koji ima autizam, nekom je veće iskušenje što ga boli glava. Nekom je veće iskušenje što, što je možda crne boje njegova koža. Nekom je veće iskušenje što nije inteligentan. Nekom je veće iskušenje što i tako dalje. Ne smijemo gledati na stvari na takav način. Sve što je uzvišeni Allah stvorio ima svoju mudrost, pa i dijete koji ima autizam ima, ima razlog zašto je stvoreno nekada je stvoreno da se vidi kako će se ono ponašati. Drugo, nekada je stvoreno da se vidi kako će se njegovi roditelji ponašati. Hoće li biti zadovoljni Allahom odredbom? Hoće li saburati? Hoće li psovati i vrijeđati Boga? Ili će očekivati njegovu nagradu? Nekada su takve osobe stvorene da budu ibret drugim ljudima. Da insan koji je zdrav pogleda tu, insan kaže, ja, rab, lekel, hamd, vidi kako si mene gospodaru stvorio u najljepšem obliku, a vidi kako je on bolestan. Pa neću alkohol, neću kladioncu, idem redovno klanjati namaz, jer si me gospodaru stvorio potpuno i savršeno, a njemu uskratio neke blagodati. Pa osobe koje su bolesne, stvorene su iz razloga. Ima to svoju mudrost naše je da vjerujemo u Boga, da vjerujemo da je savršen, da je potpun i da sve ima svoju mudrost. Možda to djete bude razlogom da njegovi roditelji uđu u džennet. Jer možda da nije bilo tog djeteta, ta, možda bi bili oholi, možda bi bili gordi, možda bi bili u kafani, možda bi bili u kladionici, možda bi bili najveći prevaranti. Ali zbog svog tog djeteta i pažnje prema njemu i brige o njemu, Allah ih sačuvao podario im uputu. Pa insan mora na stvari gledati mnogo širi od ovih pogleda što je Allah stvorio osobe koje imaju epilepsiju i koje imaju i koje imaju autizam. Zar se ne trebamo sjetiti žene koja dolazi Božim poslaniku kaže ja imam epilepsiju, dovi Allah da me izliječi. Kaže Allah poslanik, hoću, doviću, ali ako se strpiš ti ćeš dobiti džennet. Kaže strpiću se. Allahu ekber, ima epilepsiju putem koje će zaraditi džennet. I mi kažemo što je Allah stvori osobu sa epilepsijom? Da zasluži sebi džennet. Da njeni roditelji se strpi na tu epilepsiji pa da zaradi oni džennet. Da ljudi koji vide tu osobu bolesnu da sami kažu Elhamdulillah, kako sam ja zdrav. Pa ću cijenti Allahove blagodati i Allahove nijamete. <clears throat> Mnogo pitanja dolazi gdje ljudi postavljaju pitanje o tumačenju snova. Mi ne znam, ja lično ne znam tumačiti snove i e, nikada nikome nisam protumačio, ali mnogo emailova mailova stiže i šest sam to, možete mi protumačiti to i to. E, mnogo su ljudi vezani za snove. Ljudi gledaju filmove, gledaju serije, gledaju e, u životu trči za dunjalkom i opterećeni mnogim dešavanjima u svakom životu usniju određeni stvar i odma e-mail šeji vidio sam šta ću. Generalno pravilo, ne treba se toliko vezivati za snove. To je generalno pravilo. Pod jedan. Pod dva, imamo dosta neispravnih uvjerenja vezani za snove, pa ljudi odmah idu, traži neki sanovnik, evo, ja sam sanjao, ne znam, konja, tamo kaži konj, ko je sanjao konja, sutra će umrit. Čovjek se psihički optereti, a neispravno je tumačiti snove putem sanovnika. Pogledajte ovo pitanje, kaži, da li je po islamu dozvoljeno islamsko tumačenje snova? Naime, već dva puta sanjam tako i tako i na kraju voljela bi znati je li ima neko značenje, a čula sam da je tumačenje snova širk. Pogledajte kako ljudi idu iz krajnosti u krajnost. Tumačenje snova širk. Otvorimo bilo koju hadijsku zbiju, otvorimo suru Jusuf, Allah Žešan govori kako je Jusuf tumačio ljudima snove. Poslanik Ali Selam je imao običaj sjeti sa sahabama posle sabah namaza, pa bi ih pitao ili ko šta sanjao, pa oni kažu jesam ja, on im tumači snove. Ali pogledajte šta je naše neznanje da ljudi dođu u situaciju i kažu da li je tumačenje snova širk? Nije tumačenje snova širk, ali da bi neko tumačio snove mora biti kompetentan. Tumačenje snova je e, dar od Allah, to se ne može naučiti. Ne možeš ići na fakultet, nakon fakultetka ja sad znam tumačenje snove. To ne postoji. Tumačenje snova, može čovjek tumačiti snove, nima razreda školi a može završiti 78 diploma, fakulteta, akademika, ne zna tumačiti snove. Tumačenje snova je dar od uzvišnog Allaha te barke o teala, i ne treba svako da se upušta u tumačenje snova. Sin sam se kući u ulici udario psa s autom i nakon toga tako tako pas je preživio, otišao je, šta čovjek treba da uradi, iz neznanja je Vozio je po ograničenju, izletio pas, udario ga, oštetio mu auto i pas je otišao, preživio. Imamo li mi neku šerijatski iskup za to? Nema nikakvog iskupa. Čovjek je vozio po ograničenju, životinja, ko životinja nekontrolisanju, prelazi u ulicu, izletila pred auto, čovjek udario psa autom. Životinja preživjela, otišla, čovjek se pokajao. Iako i samo to pokajanje, samo po sebi zbog čega pokajanje, vozio sam po ograničenju, nisam napravio nikakav prekršaj, izletla pre, pred auto životinja, mogla je to biti koza, ovca, krava, u ovom slučaju je to bio pas, znači nema prema islamu nikakvog posebnog iskupa za takve stvari. <hums> Molim vas, možete li mi reći, može li otac proučiti dijetu Ezan i Kamet ili Efendija ili Imam? Kada je u pitanju novorođenče, rekli smo da je propisano da mu se na uho prouči ezan, a učenje i kameta, znači dokazi učenju i kameta su izuzetno slabi. E, lično smatram čak i argumenti koji ukazuju na učenje ezana da nisu na stepenu e, sahih vjerodosti hadisa, ali može se proučiti ezan novorođenče tu, može proučiti bilo koja osoba kada se dijete rodi. Može čak majka proučiti, Uzmi svoje bebe, svoju bebu, novorođenče i na desnu uhovu prouči ezan. Znači osoba koja se prva zadesi tu, učiti tjezan 15 dana, 20 dana, mjesec dana nakon toga nije potrebno. Kod nas je uopće kao djete izišlo iz bolnice, nakon 15 dana hajmo se okupiti večera i neko da prouči djetetu ezan. Može se to uraditi, nije tu inšala nikakav grijeh, ali cilj ezana jeste da prve riječi koje čuje novo jesu riječi monoteizma, riječi teohida. Allahu ekber, Allahu ekber la da dijete prve riječi koje čuje da budu riječi monoteizma, riječi Islama. Može i pručiti doktor, doktorica, majka, otaca koji je prisutan, bilo ko da je prisutan, može djete tu na desnu ovo proučiti, ezan. Da li smo dužni mi kao roditelji klati kurban i za djete koji još uvijek utrobi majki? Nema potrebe da se poseban kurban kolje za dijete koji se još nije rodilo. Znači, generalno smo rekli, kurban se kolje za cijelu porodcu. Kurban se kolje za cijelu porodcu. Ako čovjek živi sa ženom, imaju petero djece, on će zaklati jedan kurban. Ili čak šta više, ako čovjek živi sa svojim ocem, znači dvije porodce, ali živi zajedno, ista sofra, na istom spratu, njima je dovoljno da zakolju jedan kurban. Mogu oni zaklati dva, tri, četiri, koliko hoće, ali jedan je dovoljno za jednu porodcu koja živi u istoj kući za istom sofrom e kada se sin odijeli u posebnu kuću, onda on za sebe i svoju porodicu koji je poseban kurban, tako da znači taj kurban je dovoljan za sve članove njegovi porodici. <clears throat> Jedno malo duže pitanje, sam ga morao kas, znači, iskasapiti, skratiti, pita nas jedna sestra, upoznala se s nekim čovjekom, ona je prije toga bila u braku, on je prije toga bio u braku i on njoj baca šuplju, ona je meni poslala čak i njegove te prepiske, kako u islamu, ako si jednom bio ženjen i žena udata, više nema harama, više, znači to se samo kaže odnosi na osobe koje još nikad nisu bile u braku i koji filozofski frisu kaže daj mi dokaz da meni i tebi nije dozvoljeno se dodataknemo, poljubimo, diramo se iako nismo u braku, jer kaže to se samo odnosi, odnosi se samo na osobe koje nisu nikada bile u braku, što je šejtansko tumačenje dina i vjeri. Čovjek bio u braku, razveo se. Njemu sve druge žene su i dalje haram. Žena bila udata i razvela se njih dvoje bi sad kao trebali da mogu da se dodiruju, da se ljube bez i pazi sve to insan, umotaju celofan islama, daj mi kaže dokaz. Svaki dokaz koji ukazuje da je ženi i muškarcu do... zabranjen da se dodiruju prije braka je isti dokaz i poslije braka. Gdje to ima dokaz gdje kaže ženama i muškarcima je zabranjeno da se dodiruju prije braka, a poslije braka ako se razvedu mogu. To je šeitansko tumačenje vjeri, odnosno zloupotrebljavanje naših sestara, muslimanki u celofanu vjeri, da ti ženi kažeš ne, ne, to se ne odnosi na nas, mogu ja tebe dodirivati, ljubiti, imati svoj intimni kontakt, jer ne, to se ne odnosi, kaže na nas, mi smo već jednom bili u braku. To je šeitansko tumačenje vjeri s ciljem zloupotrebe naših sestara, tako da bježati od takvih osoba, znači maksimalno x, prekinuti sa njima bilo kakav kontakt, znači jer takve osobe su zlonamjerne. Ne, ne postoji samo dokaz koji pravi razliku da žena koja je bila udata i nije bila udata da se razlikuju u takvim propisima. Da li se može, da li je halal konzumirati mast od medvjeda? jest je i masirati po prsima. Medvjed je znači kada je u pitanju njegovo meso kao životinja, njegovo meso nije jestivo. Samim tim nije dozvoljno koristiti njegovu mast da je jedemo ako je u pitanju takav način konzumiranja lijekova. A kada je u pitanju vanjsko konzumiranje masti kao vid obloge, čovjek to može koristiti, ali će to prilikom obavljanja namaza skloniti zato što je to nečisto. Znači, slično je pitanje, slično je pitanje e, alkohola ili neki drugi stvari u islamu koje nisu dozvoljene u islamu, mogu se koristiti kao znači vanjska upotreba, obloga, alkohol se može koristiti kao obloga, pa čak na kraju krajeva i svinska mas se može koristiti kao obloga i medvjeđa, mas od medvjeda može se koristiti kao obloga, ali je to nečisto mora se oprati ako želimo klanjati namaz. Ne smije se konzumirati jer je to znači nečisto. <klično> koja <klično> ne nosi mahramu <klično> Nošenje mahrama i klanje namaza su dva odvojena ibadeta. Žena ako već ne nosi mahramu, ne treba pripojiti još jedan velik grijeh tomi. Nenošenje nošenje mahrame je haram. izlazak iz kuće bez mahrame je haram. Zabranjen. U redu. Ali neklanjati namaz je drugi haram i drugi grijeh. Pa ako već žena ne nosi mahramu, treba makar da se potrudi da obavlja redovnu namaz, jer je namaz najveći stup Islama, a taj namaz, inšala vremenom, kako bude klanjala, on, on će ostaviti na nju traga pa će početi nositi i mahramu, ako Bog da. Tako da su to dvije odvojene stvari. Žena može biti da ne nosi mahramu, a da redovno klanja namaz. I tako treba da bude. Ako već ne nosi mahramu, makar nekredovno klanja namaz. A taj namaz će, ako Bog da odgojiti, vremenom ostaviti na nju traga, da ako Bog da redovno počne i nositi mahramu. I predzadnje pitanje. Kako se mogu vratiti mužu nakon trećeg razvoda? E, u islamu, po jasnom, znači, kuranskom ajetu, čovjek koji tri puta razveo ženu. Čovjek prvi put kada razvede ženu, može je vratiti. Drugi put kada razvede ženu, može je vratiti. <kuh> Treći put kada razvede ženu, čovjek više ne može tu svoju ženu vratiti dok se ta njegova žena ne uda za nekog. Ali se uda stvarnim i pravim brakom. Ne samo da bi ostvarila brak kako bi se njemu vratila. Ne. Udala se žena, želi da živi s tim čovjekom. Mora sa tim čovjekom drugim imati intimni kontakt. E nakon toga u životu, ako se desi da je taj njen muž razvede, i ona istekne joj idet priček, nakon toga se može vratiti svom prvom mužu. Pogledajte kako je islam savršen i potpun. Nema igranja i zezanja sa razvodom braka. Razveli smo se jednom, vratili se. Razveli se dva puta, razveli se tri puta, nema više povratka. Osim u jednoj situaciji da se žena uda za nekog drugog čovjeka, uda se iskreno želijeći brak mora imati intimni kontakt sa tim čovjekom, ako se kad u budućnosti desi da nju taj čovjek razvede i istekne njen idet i priček, pa tjedni njen prvi muž da je vrati, oni imaju pravo šerijetski da se ponovo uzmu. I posljednje pitanje, savjet kako čuvati pogled u ovim teškim vremenima razvrata i razgoličenosti. Mnogo je savjeta kako i na koji način da čovjek pazi na svoj pogled, da, živimo u vremenu i razvrata i razgoličenosti i, i nemorala i doista je teško obuzdati svoj pogled, ali čovjek vjernik treba da se, da se nosi, da pokušava, da se trudi, ne da se prepusti, ne mora se truditi, a u svemu tome sigurno će biti, sigurno će biti i neki propusta i bit će teško, ali treba. Jer gospodar zemlje i nebesa je naredio muškarcima dobre poglede i ženama je naredio poglede. Ne bi nam naš gospodar naredio nešto što je nama nemoguće ispuniti. Već se trebamo truditi. Pa primjer radi, čovjek treba da zna da je vid velika blagodat. Blagodat od Allaha, pa ako mi gledamo nešto što je zabranjeno, na taj način tu blagodat zloupotrebljavamo. Pa je dobra metoda koja će čovjeku pomoći prilikom obaranja, pogledajte da se čovjek sjeti da ima blagodat, šta bi onaj slijepi čovjek dao da ima blagodat vida, dao bi sve na svijetu. Pa čovjek treba da tu blagodat vida koristi na halal i dopušten način. Isto tako da bude svjestan da ga uzvišeni Allah te bar neprestano vidi i onog momenta kada čovjek gleda nešto što je zabranjeno, Uzvišeni Allah ga tada vidi, meleki su zapisali grijeh koji je učinio, a njegovi ekstremiteti će na sudnjem danu se dočiti protiv njega. Isto tako, obaranje pogleda uzrokuje slastu i badetu, a neobaranje pogleda gubi čini da čovjek ne osjeti slastu i badet. Insan koji čuva svoj pogled, uzvišeni Allah mu to nadomjesti da osjeti slast u učenju Kur'ana, slast u dovi, slast u namazu. Za razliku čovjeka koji razgleda, ne kontroši svoj pogled, gleda u harame, on obavlja i badete, uči Kur'an, uči e, dovi, klanja namaz, ali nema slasti u tom i <clears throat> Isto tako, e, pogled Šta čovjek dobiva ako pogleda neku ženu koja mu je zabranjena? Dobio je da je zarazio svoje srce. Ta slika te ženi će ostati u njegovim mislima godinama, a ništa ne može dobiti. To je kao da uzmete med i kroz staklo dirate rukama ili ližite. Možeš lizati koliko hoće, to je med je unutra. Tu ženu koju si ti vidio, ne možeš doći do njih. A ostala je u tvojim mislima. S druge strane, Može taj pogled biti inicijalna kapsula da kriniš za njom, pa da ju uznemiravaš, pa da ju napastuješ, a možda i da ju upoznaš i možda da počneš sa njom nemoral. Pa je pogled otrovna strelica šetonova. Prvo što će slika te žene ostati tebi dugo u mislima. Taj pogled može biti inicijalna kapsla, ne daj Bože da i napastujiš. Može biti inicijalna kapsla da se sa njom upoznaš, pa da ne daj Bože učiniš grijeh. Pa čovjek se treba čuvati čuvati, čuvati svoj pogled. <clears throat> Uglavnom, to su ti neki savjeti kako i na koji način čovjek da čuva pogled u ovim teškim imenima. Allah, tebara kao ta'ala, molimo da ono što smo čuli bude korisno za nas. Molimo, subhanahu ta'ala, da nas poduči korisnom za nju. I na kraju, subhaneke, Allahumma da bihamdike, šedu la ilah in stakfiruke, vajetubu ilik.